Dobar dan, poštovani slušalci. Ovo je još jedno izdanje emisije Ogledalo duše. Ovo je prva od nekoliko emisija koju ćemo posvetiti poeziji mlade pjesnikinje iz Bijelog polja Šejle Hoti-Kajić. Šejla Hoti-Kajić rođena je 1993. godine u Bijelom polju. Osnovnu školu i gimnaziju završila je u Bijelom polju, a studije za obrazovanje učitelja pohađala je na Filozofskom fakultetu u Nikšiću. Magistrirala je na Učiteljskom fakultetu u Užicu. Svoju prvu zbirku pjesama pod nazivom Čekajući sreću objavila je 2013. godine, a godinu dana kasnije objavila je i drugu zbirku Limski refreni. Bila je finalista Ratkovićevih večeri poezije za godinu 2015. 2017. godine objavljuje svoju treću zbirku pjesama Oda ljubavi, a u pripremi je njen prvi roman. Zbirku pjesama na Brajevom pismu objavljuje 2020. godine. Nastupala je na brojnim festivalima u Crnoj Gori. Pjesme su joj odabrane za antologije Crnogorske poetese, Tu su za zbirke pjesama Stihom govorim 4, Stihom govorim 5, Smaragdna knjiga Lima i zbornike Tomovi i Plavska kulturna jesen. Živi radi u Podgorici. Šejla Hoti-Kajić za sebe kaže: rođena sam onog trenutka kada sam napisala prvu pjesmu. Živim u svojim knjigama, a na trenutke doletim i do Bijelog polja. Mi smo pjesnici, mnogo teški ljudi. Nekad satima posmatramo zvijezde, a nekad za trenutak obiđemo čitav univerzum. Nije nama lako ako mislite da jeste. Da bi bio pjesnik, moraš znati da pročitaš onu jednu riječ, znaćeš koju ako si jedan od nas, koja živi u svemu što te okružuje. Riječ od koje nastaje svaka pjesma. Ona riječ koja nema ni u jednom rječniku na svijetu, a koja se samo srcem može osjetiti. Mlada pjesnikinja naglašava da inspiraciju za pisanje pronalazi u svemu što je okružuje, svom ličnom i svijetu oko sebe, a da joj je uzor čuveni pjesnik Mika Antić. U nastavku emisije moći ćete da čujete desetak pjesama Šejle Hoti-Kajić. Šejla Hoti, kada me pokrije cvijeće. Ako se poslije odlaska mog na dugi, predaleki put, budeš sjećao bilo čega, iako te uopšte bude bilo. Te večeri kad zasija mjesec pun zlatno žut, ti pođi tamo gdje mi se slomi i uvenu krilo. Ne brini, neće biti sramote ako padne suzica koja, zaliće cvijeće koje će na meni vječno da raste, prelivaće se pod mjesecom hiljadu duginih boja, a sovin cvrkut zamijenit će vesele krike laste. Znak je da nisam uvela kada me pokrije cvijeće, 101 žuti maslačak i jedan crveni mak. Neka ti zvijezda padalica podari brdo sreće i znaj, ja neću uvesti kada me pokrije cvijeće. Šejla Hoti, kad ostane sjeta. Kada pramen kose na čelu osjedi, od mladosti rujne, kad ostane sjeta, znaćeš da baš tada ponajviše vrijedi, da nečija duša po tvojoj prošeta. Kad osmijeh čarni ukrasi ti bora, što sačuva vjerno mladalačke snove i na svaku tajnu sakri odgovora, e ta bora tuđu u naručje zove. Zagrljene bore sjedi pramenovi, kad zaplešu vito ples iz mladih dana, znaćeš koliko vrijede nasmijani snovi i ta druga duša davno obećana. Kad sačuvaš tu u srcu jednu tajnu, kada suza krene drhti nostalgija i sačuvaš tuđe oči u beskraju i sačuvaš ruku što najviše prija, voleći ih ko
tako u aprilu ili maju, onih davnih dana i tog davnog ljeta, znaćeš tek kad srca stara zaigraju, koliko sve to vrijedi kad ostane sjeta. Sheila Hoti, Novi dom. Ne tražim mnogo od života, niti bih mnogo imala dati. Tražim mu samo par anegdota i naručje u kom ću zaspati. Blago i dvore ne tražim, hvala, već skromno dijelić vas i one gdje dva će osmijeha ustreptala najljepšim tonom da zazvone. A zašto biti skromna u stvari? Prebivalište najljepše želim. Zdravo, kofere, prašnjavi stari, raduj se danas, ja se selim. Strpat ću u tebe sve svoje snove i moja sunca najljepših dana. Moj novi dom se od danas zove krajičak njegovih usana. Sheila Hoti, Aprilska moja pjesmo. Nije mi proljeće samo trenutak, niti milion cvjetnih aprila. Nisu mi proljeće ružičast sumrak, behar, ni lepet lastinih krila. Nije mi proljeće kontrast za jesen, nije mi proljeće buđenje dana. Nije mi proljeće vihor zanesen šumorom tik obučenih grana. Proljeće, to mi je cvijet u kosi i kad me dodirom svojim razvedriš, kada mi papirnim brodom od snova po koži kao po moru jedriš. A onog dana kad mi spleteš vijenac nasmijanih misli, shvatit ćeš, aprilska moja pjesmo, da vječno proljeće moje ti si. Sheila Hoti, Oblačim. Oblačim na sebe sumrake i zrake sunca što rude, i iza brda gledaju, sijaju samo zate. Oblačim satensko nebo i nasmijane ljude, oblačim jedan trenutak, a zaustavljam sate. Oblačim onaj oblačak, oblačim vjetar sneni, oblačim zvuke auta što cestom nam pjevuše, oblačim komadić srca i naše snove u meni i onu malu drhtavu kapljicu moje duše. Oblačim iglice bora i od zvijezda postelju, oblačim žubore potoka i rijeka što huče. Za sreću ne tražim mnogo, nek samo jednu želju, da povrh svega na sebe još ruke tvoje obučem. Sheila Hoti, Tebe mi nije. Zašto se u nekom drugom svijetu nismo sreli? Zašto da dane čežnjom krasim umjesto tobom? Da bar imamo krila, jedno bi drugom letjeli. Zagrljaj najčvršći tvoj, zvala bih svojom slobodom. Zašto se nismo rodili od pravila daleko i koje kakvih uslova što kradu nam živote?
jer kradu, surovo kradu ovaj dosadašnji život. Na nama ostaje sami da smišljamo nove živote. Možda će ipak sve ovo ostati samo tren, ostati korak na putu našem ka mjesečini. Možda će sve ovo sada i svako naše doći će uskoro doći, možda dolazi u tišini. A meni ne treba mnogo, tvoj šapat na mom vratu, soba na čaj da miriše i pucketanje plama, onog u vatri i onog ustreptalog u nama. Pisala bih sad pjesme o suncu, o moru, o pticama. Pisala bih sad rado o kestenu u pričama. Pisala, ali penkalo prekida krzalije. Pisala bih o svemu, al tebe ovdje mi nije. Sheila Hoti, samo tren. Samo tren i oko mi osmijehom pozlati, u trepavice poljupce svoje mi upleti. Samo uzdah i u moje naručje se sjati, na krilima mojim nauči da letiš. Samo drhtaj, od dodira tvog će srce stati, zatreperi tvoje srce kad osjeti. Samo slutnja, dušu tebi ja ću poklanjati, gdje god pođem, u grudima tebe ću ponijeti. Sheila Hoti, to si ti, to si ti, jedan zagrljaj koji hiljade drugih ruku ne mogu nadomjestiti. To si ti, jedno poigravanje leptirića u stomaku kojem hiljade drugih jata najljepših ptica ljepotom ne dopiru. To si ti, jedno odsustvo koje hiljade drugih prisustava ne mogu nadoknaditi. Sheila Hoti, budiš se. Budiš se, ustaješ kao i svakog drugog dana. Pogledaš kroz prozor, želiš znati kakvo je danas vrijeme, a ne znaš da si vrijeme ti, da zastaju kazaljke kada me pogledaš, da prolaze vječnosti kada nisi tu. Sunčano je. Planiraš šta da obučeš, osmijehneš se, već je vrijeme za košulje. Tuširaš se, nanosiš omiljeni parfem i tako nasmijan, mirisan, tako svjež kao omiljena jutra proljećna. Obuvaš se, koračaš niz stepenište i užurbano, da ne zakasniš, dolaziš mi u pjesmu. Sheila Hoti, rijeko moja. Dok svjetiljka tvoje lice zari, pokušavam osmijeh da sačuvam, ali srce jeca jer u stvari
cipele od snova ja obuvam. I zadrhtim dok se mjesec mladi noća svještu u tvom oku krije, nek vrijeme bar na trene ne radi, zbog odlaska tvoga teško mi je. Da će snovi brzo doći naši, govoriš mi, zagrljaj mi daješ, da ne treba ničeg da se plašim. Grlijače, nemoj da prestaješ. Rijeko moja, obalo od pjeska, na tebi se davno potpisali, kad pod sjajem zvijezdinog bljeska jedno drugom ljubav mi smo dali. Rijeko moja, nosi suze ove, tamo negdje sjeverno od sreće. Sad se kunem u tvoje valove, njega čeka duša gdje god kreće. Sheila Hoti, Šetalište. Hiljade ljudi će noćas da stane na šetalištu ili makar proći. Neki sjete na stare dane, neki u susret svem što će doći. I mnogo ljudi i osmijeha puno na krilima sreće šetalište nosi, ukrašeno gitarinom strunom i milovanjem nježnim pokosi. I priča mi, priča šetalište, sve ono što je ljetima krilo. Romane sreće i tuge piše, ovdje se vazda najljepše snilo. Pažljivo sluša, dok šetaju njime, od tuđih tajni splelo je rime. Pamtilo, pisalo stoljećima, kakve sve tajne prolaznik ima. I priča mi priča šetalište, zapisalo osmijeh i zagrljaje. Kako tu sreća divno miriše, kako se osmijeh osmijehu daje. Da spajaju ljude, hvale mostove, da ljubav tu punim plućima diše, al sve one najslađe snove u srcu sačuva šetalište. Poštovani slušalci, bilo je ovo još jedno izdanje emisije Ogledalo duše. Ovo je bila jedna od nekoliko emisija koje su posvećene poeziji bjelopoljske pjesnikinje Sheile Hoti Kajić. Do sljedeće sedmice šaljemo vam tople pozdrave.